Investicijski fondovi prikupljaju novčana sredstva brojnih ulagatelja i ulažu ih u financijsku imovinu, kao što su depoziti, trezorski zapisi, dionice ili obveznice. Fondove osnivaju i vode društva za upravljanje investicijskim fondovima koja odlučuju u što, kada i koliko uložiti, kako bi za ulagatelje ostvarili optimalan prinos u odnosu na rizik ulaganja. Ukupna ulaganja čine imovinu ili portfelj fonda koji se dijeli na udjele, a oni se dodjeljuju klijentu prilikom ulaganja u fond. Ovisno o tržišnim promjenama cijena financijske imovine u koju fond ulaže, svakodnevno se mijenja i vrijednost imovine u fondu. Tržišna vrijednost imovine fonda naziva se i neto vrijednost imovine. Ako cijena financijske imovine raste, raste i vrijednost fonda, odnosno njegova udjela. Ako ona pada, pada i vrijednost njegova udjela. Ključna prednost u odnosu na individualno ulaganje u dionice ili obveznice je diverzifikacija, odnosno ulaganje u različite financijske instrumente kroz različite industrijske segmente na različitim tržištima i u različitim valutama, a sve u cilju smanjenja rizika. Jednako je važno i to što fondovima upravljaju fond menadžeri, zaduženi za stvaranje optimalnog profita u odnosu na rizik. Treći je razlog svakako brzina dostupnosti sredstava, a ona ovisi o samom fondu i kreće se u pravilu od 1 do 4 dana. Informacije o troškovima i naknadama moguće je pronaći za svaki fond na jednom mjestu, u dokumentima procjena troškova ulaganja i prospektu. Osim ulaznih i izlaznih naknada, svaki fond naplaćuje i naknadu za upravljanje imovinom, koja se izražava postotno na iznos imovine pod upravljanjem. Tu naknadu plaćate neizravno jer se ona automatski umanjuje od cijene udjela fonda. Prema vrsti imovine u koju ulažu i stupnju rizičnosti razlikujemo 4 glavna tipa investicijskih fondova. Kod novčanog fonda je strategija ulaganja kratkoročna, te ga obilježava niža rizičnost, a time i niži očekivani prinos. Obveznički fond na ulaganje gleda srednjoročno, uz umjereni rizik, a slijedno tome prinos može biti nešto viši. Mješoviti fond postiže optimalnu razinu rizika balansiranjem ulaganja u obveznice i dionice, koristeći vrijednosne papire s većim rizikom kako bi na duži rok postigao potencijalno veći prinos. Dionički fond na ulaganje gleda dugoročno, kako bi izbjegao snažne oscilacije cijena koje su moguće u kratkom roku. To ga svrstava u fond s većim rizikom i potencijalno većim prinosom. Rizičnost ovisi o strategiji ulaganja i imovini u koju fond ulaže. Za jasniji prikaz strategija i ciljeva ulaganja te samog rizika koristi se dokument Ključne informacije za ulagatelje, koji pruža transparentan uvid u rizičnost investicijskog fonda. U dokumentu se nalazi i sintetički indikator rizika i prinosa u rasponu od 1 do 7. Kod većeg rizika potencijalno je veći prinos fonda i obratno. Važno je istaknuti da ulaganjem u fond postoji mogućnost gubitka dijela uloženog iznosa i zbog toga je nužno ulagatelju osvijestiti razinu prihvatljive rizičnosti. U pravilu su fondovi izloženi sljedećim rizicima: kreditni rizik, valutni rizik, rizik promjene kamatnih stopa, tržišni rizik, rizik likvidnosti i rizik promjene zakonskih, odnosno poreznih propisa. Za jasnije razumijevanje rizika, ovisno o vrsti investicijskog fonda, dostupan je dokument Podaci o investicijskim i pomoćnim uslugama. Ulaže se jednokratnom uplatom ili izdvajanjem manjih iznosa na mjesečnoj razini, a pravi trenutak za ulaganje je nemoguće predvidjeti. Ulaganjem na redovnoj bazi smanjuje se utjecaj mogućih kratkoročnih snažnih promjena cijena udjela i postupno gradi portfelj. Prije početka ulaganja potrebno je odrediti vlastiti investicijski cilj, definirati planirani iznos ulaganja, prikupiti informacije o investicijskom fondu i složiti investicijski plan. Nakon toga važno je redovito informiranje i praćenje vrijednosti ulaganja. Informacije o ciljevima i strategiji ulaganja, troškovima i rizicima dostupne su za svaki fond u KID dokumentu.
Dodatne su informacije dostupne u prospektu i pravilima fonda, s kojima bi se svaki ulagatelj trebao upoznati prije odluke o ulaganju.